Ministre Banožić, prozvali ste ured predsjednika, odnosno samog predsjednika, da je tražio adaptaciju u uređenje rezidencije u kojoj je boravio na svom prvom ljetnom odmoru dok je bio predsjednik. Jeste li zabili autogol, s obzirom da su vas demantirali i ured predsjednika, a i tvrtka Državne nekretnine koju ste sami trebali nadzirati dok ste bili ministar državne imovine? Trebali ste znati što se radi? Dakle, samim ulaganjem, u ovom slučaju rezidencijalnog objekata na Hvaru, ali jednako ulaganje kao što se događa i u poslovne prostore i stanove koje služe za službene svrhe. Ovo je upravo bio primjer gdje vidite da me čovjek već nekoliko mjeseci naziva da sam maznio stan, da sam nešto ukrao, da sam nešto naredio itd. A po istom modelu je upravo rađen objekat. Državne nekretnine tu jesu da ulažu upravo u prostore koji se sutra stavljaju u funkciju bilo koje mogućnosti. To se dogodilo u slučaju moga službenog stana kao što dogodilo u slučaju rezidencijalnog objekata. Međutim, ovdje riječ o jednom licemjerju gdje je šutio tome predsjednik, a mene je proziva da sam nešto napravio loše za državu, državne kartine i malo me tereti za korupciju. Dakle, ovdje nije bilo uopće smisao tužiti njega, ovdje je bilo smisao pokazati da ima jednak primjer i sad očekujem za sebe da kaže za sve ono što je rekao za mene. Taj predmet je doslovno isto vođen, isto kao što taj demanti državnih kartina koji danas objavljen kao nekakav moj autogol je, pogledajte u slučaju stana kad sam ga ja isti demant je rečeno da Mario Banožić nije naložio da se uređuje nekad nije. Predsjednik kaže da nije on tražio uređenje, nikako niti ima on uopće ovlasti za to. Vi ste rekli da je predsjednik osobno tražio. Nismo to rekli, da ste rekli da pojasni ulaganje u nekretninu na Hvaru, upravo iz ovog razloga koji ste stavili. A kakve veze ima predsjednik sa ulaganjem u nekretninu na Hvaru? Da, tko odlučuje o tome kaže se i zašto ulagati u tu rezidenciju? Odlučuje državne nekretnine isto kao što se odlučilo u slučaju kad sam ja uzimao stan. A zašto bi predsjednik trebao onda objašnjavati? Zašto sam ja trebao objašnjavati 3 mjeseca? Ali kakve veze sad predsjednik ima s vama? To je sad nejasno. Zašto ima veze sada predsjednik i državna rezidencija s vašim stanom? Zato što je povučena paralela, riječ je o identičnom postupku. Identičan je postupak i načina ulaganja i svega ostalog i korištenja u konačnici nekretnine. Samo kažem, od mene nešto ovo objašnjeno kao kriminal, ali ovdje se nešto kao okej. To je ono što je bilo poanta u priči. Dakle, čisti je i predsjednik i čisti ste i vi. Točno tako. Državne nekretnine ulažu sukladno zakonskom propisu. Na taj način, niti sam ja birao stan, niti sam tražio da mi se ulaže. Isto kao što nije niti on. Ali, onda neću ni prezentirati da je Banožić. Dok ste bili u državnoj imovini, koliko ste bili upoznati, odnosno koliko ste vodili brigu o tome koliko se ulaže u adaptaciju državnih rezidencija. Nije samo vila na Hvaru. U pravilu, državne nekretnine imaju svoj plan rada koji najčešće zbog određenih situacija se mijenja. Vi ste imali situaciju da recimo stanovi koji su imali na popisu dođe potres i tom treba se kompletan plan mijenja. Ista stvar vam je bila u ovom slučaju. Očito da je s obzirom da je bilo pred samo ljetovanje uređenje, znači znalo se da će se nekretnina koristiti i da se u nju išlo ulagati kako bi se to pripremilo za koristiti. Prilike vam se to događa i sa službenim stanima. Znači, kad se zna da će ići prema određenom korisniku stan, bio saborski zastupnik ili bilo koji dužnosnik, bilo koje kategorije da ima pravo na stan, tada se stan dovodi, ja bih rekao, funkcionalno stanje i pri tome se ne ide sa nikakvim luksuzima, ni se ikada išlo. Kako ćete i hoćete li isplatiti dnevnice vojnicima koji nisu dobili dnevnice? Dakle, hoćete li im isplatiti? Dnevnice imaju jednu jasnu zakonsku proceduru sa svakim zahtjevom i to je ono što i dan na nas način i tražiš. To je postupanje temeljnog zakona obrani gdje ured predsjednika za svoje potrebe pošalje zahtjev na kabinet ministra. Kabinet ministra napravi odluku temeljem te odluke. Načelnik glavnog stožera ispisuje zapovjed i tada je stvar uredna čista, zna se odakle se povlače sredstva iz proračuna i u konačnici kad će se pisati izvješće i onaj ko će popisati izvješće.